Uz prisutnost brojnih vjernika u Kostrću je danas slavljena zavjetna sveta misa i obavljen je blagoslov polja ispred kapelice Svetog Ante u središtu sela. Svako selo kod nas u ovim krajima je od davnina praksa da imate svoga zaštitnika u proljetno vrijeme i da bude misa u tome selu i prije mise bude taj obred blagoslova polja, dakle da Bog blagoslovi njive, ljudski rad, da blagoslovi usjeve, da donese plod u svoje vrijeme u jesensko doba. I zato taj obred ima, je vrlo simboličan. Cijelo selo danas praktično slavi i skuplja goste poslije mise. A Sveti Anto je sveta cijeloga svijeta, kako i danas ovdje pod misom rečeno i moljeno. Nema crkve, pogotovo Franjevačke, jer Sveti Anto je bio Franjevac, gdje nema ili kipa, ili slike, ili otara, ili crkva, pogotovo da je posvećena Svetome Anti. Tako i kod nas, evo, Svetom Antu je posvećeno selo Kostrč. Tijekom misnog slavlja posvećen je kip Svetog Ante koji je izrađen od bronce i u prirodnoj je veličini, a radi akademskog kipara Ante Jurkića. Pa u principu to je klasični pristup, jel? Znači izrada prvo crteži, skica, model 1:5, koja se daje na uvid, prezentaciju itd. Jel? Posto se radi u glini, model, odjevanje gipsa, odjevanje u bronci je isto rađeno kod nas u radionce, to je... Znači, sreće što imamo tu ljevoncu, pa je to malo povoljnije i tako dalje. Znači, jedan klasični pristup, trajalo par mjeseci. Zajedno sa našim gradskim vijećem i seoskim odborom ovdje u Kostrču i župljanima podijelili smo ovdje na čas Svetome Antu, njegov kip, tako da kao zavjetni dar za cijelo ovo selo i našu župu. U crkvi Uznesenja Blažene Djevice Marije u Tolisi povodom ovog blagdana služene su mise trodnevnice, na koje je veliki broj vjernika pješice hodočastio kao osobni zavjet za svoje nakane i potrebe. Ove godine smo uspjeli donijeti moći Svetoga Ante u našu župu, dar iz jedne njemačke crkve, tako da smo onda ove godine i imali trodnevnicu na čast Svetome Anti. Prvu večer molili smo za sve djecu i imali blagoslov djece, drugi dan obitelj, treći dan bolesničku misu. U večernjim satima u Toliškoj župnoj crkvi slavljena je i svečana sveta misa uz blagoslov cvijeća, a osobito ljiljana, koji su simbol Svetog Ante.